A da bi obavljala svoj posao, policija mora vježbati. A onda uvježbano muškarci i žene u plavom za dan policije pokazuju znatiželjnim građanima. Tako se na zagrebačkom Jarunu moglo vidjeti podosta od uobičajenog repertoara. Ali ovaj put vidjelo se da i među političarima ima onih koji nisu vješti i oštri samo na riječima, već su i sami spremni za održavanje reda i mira. Ko gleda kad policajci ovako vježbaju, nije mu ni do kakvog posla s dečkima u plavom. No sjajno izvedene pokazne vježbe ipak obavljaju ljudi s terena. Nismo do sada vidjeli da ministar iz svoje fotelje ustane kako bi se za vježbu doduše obračunao s odglumljenim kriminalcem. Između serije udaraca i posjeta kolegama, ministar je našao vremena i za razgovor s novinarima. Kao šaka u oko doletjelo je pitanje opremljenosti policajaca u Hrvatskoj. Išlo se tako daleko da se sumnja kako policiji osim kvalitetnog oružja nedostaje čak i čizama. To pričaju oni koji nemaju baš pameti previše. Ja osobno vam mogu reći da su naša skladišta pune se svakodnevno svakojakom opremom i tako dalje. Ja ne znam gdje je neko vidio da policajac nema čizme. Pomaka ipak ima. Novo su 2 motora presretača koji jedini u Hrvatskoj imaju kameru. Ove jurilice na 2 kotača sustići će i najbrža vozila, a istom brzinom dolazi snimka s dokazom i naravno kazna. Zanimljivo.